da svako naše djelo s Tobom započne i započeto, da se s Tobom dovrši. Po Kristu Gospodinu našemu. Sveti Jeronime, Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Poštovani članovi i članice našega Hrvatskog književnog društva Svetog Jeronima i dragi prijatelji koji ste nas počastili danas što ste ovdje s nama. Srdačno vas pozdravljam na ovoj 14. književnoj večeri četvrtkom, na kojoj ćemo se spomenuti našega pokojnoga člana Joje Ricova. O njemu ću uvodno progovoriti ja. Zamislio sam to tako da bi najprije nekoliko službenih životopisnih podataka iz njegovog života iznio, koristeći se naime njegovim izvorima, njegovim knjigama i nešto našim arhivom, a s obzirom da vidim da tu ima njegovi supatnika su mještanima i rodbine, možda u drugom dijelu ćemo onda, zbog toga ću ja skratiti ovaj prvi dio, tako da i vi možda možete posvjedočiti i svoje prijateljstvo i životni put pokojnog Joje. Ako bi bilo vremena, onda sam ja odabrao nekoliko znakovitih tekstova koje on napisao u svojoj knjizi, u jednoj od svojih knjiga, da vidimo izražajnost njegove riječi, jačinu i silinu njegovih riječi. Jer to će sigurno više značiti nego da ja prepričavam bilo što iz njegovog života. Ali evo na početku najprije nekoliko njegovih životopisnih podataka. Joso, kako je službeno naveden, a koristio se imenom Joja, Ricov rođen je 25. ožujka 1929. u Kalima, kod Zadra, na otoku Ugljanu. Roditelji su mu Ivo i Jakica, rođena Rakvin. Osnovnu školu završio u Kalima, te započeo učiti soboslikarski zanat. 2 godine pohađa zatim klasičnu gimnaziju u nadbiskupskom sjemeništu u Zadru, od 1941. do 1943. No početkom srpnja 1943. isključen je iz gimnazije zbog otpora talijanizacije hrvatskog obalnog područja, te jasno izraženog rodoljubnog, slobodoumnog i antitotalitarističkog stava. Usprotivio se promjeni svoga prezimena Ricov u talijanski oblik Rico. Zbog svega je toga optužen da je ateist i komunist, što je bio formalni razlog isključenja iz škole, a stvarni navedeno njegovo rodoljublje i otpor talijanizaciji. Posljednje dvije ratne godine, 1943. do 1945. sudionik je hrvatskog otpora, pa je bio čak i zatočenik u njemačkom logoru Musabstan kod Zadra tijekom 1944. Uhićen je sa skupinom otočana svojih za Marijinih pobožnosti u svibnju 1944. u zvoniku Svetoga Lovre u Kalima. Po završetku rata nastavlja i završava realnu gimnaziju u Zadru od 1945. do 1950. U tom srednjoškolskom razdoblju bavi se kiparstvom i glumom u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zadru. S glumačkom je družinom gostovao u Šibeniku, Splitu, Dubrovniku i po otocima. Dolazi zatim u Zagreb te upisuje i diplomira na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu kao profesor slavistike, završava 1959. Kao student posvećuje se književnosti i prevoditeljskom radu te likovnoj kritici. Na molbu prijatelja iz djetinjstva Ante Bratulića načinio je 1951. poprsje Josipa Broza za prihvatilište za djecu i omladinu u prilazu Đure Deželića ovdje u Zagrebu. To je poprsje osvanulo i na nastavnici Vjesnika, što mu je otvorilo put do drugih uredništava. Neposredno po završetku studija bio je sudionik 3. festivala jugoslavenske poezije na autoputu Bratstvo-Jedinstvo na dionici Beograd-Ohrid. Tu je pobrao pljesak i odobravanje publike, što ga je koštalo slobode. Neposredno po povratku, 17. srpnja 1959. uhićen je i zaslužen ovdje u Zagrebu, Savska cesta 60. Prvostupanjskim rješenjem o prekršaju proglašen je krivim i kažnjen na 30 dana zatvora uz primjenu zaštite mjere upućivanja na boravak u određeno mjesto u trajanju od 2 godine. 30 je osuđenih dana već odbrojio u istražnom zatvoru, a onda mu je tom uvrnutom presudom dosuđeno još 2 godine robije na određenom mjestu, to jest na Grburu, kod Volova
koje li nastavnosti. Presudu je potvrdilo drugostupanjsko vijeće za prekršaje u sastavu Stjepana Potočkog, Zvonka Ivankovića, zvanog Bonta i Krunke Petrinovića. A osuđen je jer je, kako piše u presudi, izmišljao i širio uznemirujuće neistine o nacionalnim društvenim odnosima u FNRJ, pa je tako sudjelovao u raspravi o stvaranju slobodne Hrvatske države, te govorio da su članovi SKJ povlašteni i da kod nas nema dovoljno slobode jer nema više partijskog sustava. A jedno od inkriminiranih dijela bila je njegova pjesma Marabunta. Tako je od 26. studenog 1959. otpremljen na dvogodišnje zatočeništvo na otok Grbu. Tamo je trebao izgubiti glavu, ali Božjom providnosti ostao je živ. Na zauzimanje njegova prijatelja, talijanskog pjesnika Salvatora Quasimoda, inače Nobelovca, kod predsjednika, inače mnoštvenog ubojice diktatora Josipa Broza, osobnim Brozovim nalogom pušten je 19. travnja 1961. Dakle, nešto malo prije isteka te dvogodišnje kazne. Premda je 2 pune ratne godine sudjelovao u otporu talijanskim fašistima, a to znači u nogu, doduše bez oružja, ipak je nakon puštanja na slobodu morao služiti vojni rok. Poslali su ga u zatvoreničku i bogoslovnu postrojbu kažnjeničkog sjevernog logora u Leskovcu pod Vranjem u južnoj Srbiji. Zbog bolesti umjesto na redovito liječenje poslan je na neuropsihijatriju vojne bolnice u Nišu. Tamo ga je primio psihijatar profesor dr. Željko Lesić, pukovnik u činu, a Hrvat podrijetlom s Lastova, koji ga je prepoznao kao voljenog pjesnika i napisao mu je dijagnozu po kojoj je trajno nesposoban za vojsku, pa je tako otpušten kući. Nakon dvogodišnje robijaške i vojničke izočnosti iz Zagreba ponovno mu se vraća. Dolazi u pojedina uredništva, on je naime bio književnik, pjesnik, pa bez toga nije mogao. Na primjer, uredništvo Zore, Razloga i Radija Zagreba, ali umjesto očekivanih dobrodošlica nailazi na hladnu prijem. Tako piše. Za svojim uredničkim ili službeničkim, svejedno, stolovima sjedili su NS, SN, NN, ali pred okruženim skologa, prepoznavši mu glas na ulazu u sobu, nitko ni okom ne trepnu, ni glave ne dignu sa stola da uzvrati na pozdrav, nek moli da pruži ruku. Jedini koji to učini danas nije među akademicima, ni među živima, Krsto Špoljar i mrtvom hvala mu. Pod navedenim slovima kriju se, kako to sam Ricov u podnožoj bilježnici navodi, Nova Simić, Slobodan N. vjerojatno Novak i Nikola Miličević. Drugi znakovit susret dogodio se uredništvu Razloga, kojemu je bio predao 3 svoje pjesme na objavu. Piše: predaja se odvi u nazočnosti NN i AS. To su, kako ponovno bilježi tumači, Milan Milić i Ante Stamač. Dalje piše: dežurni VZ, a to je Vjeran Zupa, primišli tekstove reče: ja ću to predati našem glavnom uredniku, dođite za 15 dana. Kada navratih odgovor, Vjeran će rutinski, ali oficijalno odbojan. Naš urednik, izušćeno ime nećemo opetovati, opaska samoga Joje, naime ovo je pisao 1995. Svi su ti ljudi tada bili još živi. Pregledao je rukopis. To su deklarativni tekstovi, a mi smo časopis za više filozofske orijentacije, to nas ne zanima. Unatoč te svoje opaske koje sam naveo, u bilješci dolje navodi da taj urednik je bio Vlado Gotovac. Kasniji hrvatski proljećar Ivan Šibl oduzeo mu je 66. glavnu nagradu na natječaju za radiodramu na Radiju Zagrebu. Naime, natječaj je bio bezimen, pa kad se počelo naslučivati da je nagrađena radiodrama upravo Ricova, Šibl ju je poništio. Zanimljivo je dakle vidjeti kako su se ponašali pojedinci u onim odobnim vremenima, a za koje znamo što su sve bili i što su značili 1990. godina. U svakom slučaju, Joja Ricov je postao obilježen i unatoč svoje pjesničke vrstnosti, izražajnih mogućnosti, nije uspio zadobiti potrebni javni prostor i mogućnost objavljivanja u glavnim medijskim kućama. No, on nije malaksao. Svoj životni prostor traži najprije u inozemstvu.
Od rujna 1962. do lipnja 1963. bio umjetnički savjetnik kazališne ustanove Il Trevo, Centro di Lavoro Teatrale Tonija Comela u Milanu. Od 1963. do 1967. bio je dopisni urednik Milanskog Das Agencija, časopisa za suvremenu umjetnost s odjeljkom Letera dalla Jugoslavija. Za taj će rad dobiti i međunarodnu nagradu. Godine 1966. i 1968. bio je stipendist odbora pisaca i stavača u Parizu. Od 1968. do 1970. bio je član uredništva Hrvatskog književnog lista, kao jedan od utemeljitelja zajednice samostalnih pisaca TIM. Od mjeseca siječnja 1973. do 1975. predaje hrvatski i tada još uvijek srpski jezik i književnost na slavističkim stolicama državnog i katoličkog sveučilišta u Milanu. Svojim predavanjima te znanstveno-teorijskim i praktičkim radom audio rehabilitatora i odgojitelja uvodi verbotonalnu metodu za oporavak slušno oštećenih te AVGS metodu profesora dr. Petra Guberine uvodi na obje slavističke stolice milanskih sveučilišta. Istovremeno, od 1974. do 1975. surađuje u talijanskoj enciklopediji Grande Enciclopedia, Geografskog zavoda de Agostini di Novara. Od studenog 1975. do 1984. nastavlja sa svojim radom audio rehabilitatora u centru Suvaga u Zagrebu. Ako su mu hrvatski, tadašnji jugoslavenski državni mediji zatvorili vrata, Hricov je, kao što smo vidjeli, potražio svoj životni prostor u inozemstvu, najprije u Milanu. No, to je ipak bilo samo privremeno, Bogu hvala. Osim toga, nastupao je na međunarodnim susretima i držao predavanja diljem Europe. Na Sveslavenskom simpoziju Vidovi trenuci nabožne umjetnosti u slavenskim zemljama, održanom u Milanskom kazalištu Angelicum od 1967. Hricov je kao pozvani predstavnik Jugoslavije sudjelovao cjelovečernim predavanjem pod naslovom Nabožna umjetnost u Jugoslaviji, zidno slikarstvo i minijature. Kao predstavnik zajednice samostalnih pisaca TIM na poziv Belgijske kraljevske akademije sudjeluje 68. i 70. na međunarodnom dvogodištu pjesništva u belgijskom gradu Knokke Zute. Tu je 70. godine održao zapažen govor na temu Novo lice kritike i pjesništvo 70. evolucija ili revolucija. U istom razdoblju kao izaslanik zajednice samostalnih pisaca TIM početkom svibnja 1969. ide u pohode moliškim Hrvatima u Italiji, među kojima oživljuje i uspostavlja njihove tješnje veze s pradom Movinom, te održava niz predavanja na temu naše narodne umjetnosti i kulture. Tijekom 5 godina, od 1989. do 1994. obletio je Njemačku, Australiju, Švedsku, Sjedinjene Američke Države i Kanadu, te održao pjesnička cijela i predavanja iz naše političke i umjetničke baštine, te iz područja mudroslovlja, književnosti i vjere. Na Kolumbovskom skupu književnika u Genovi, travnja 1992. koji se odvijao u raspravljanju na temu Budućnost Europe i pisci, sudjelovao je s pohvaljenim izlaganjem naslovljenim Kasno učiniti, manje je od ne učiniti. Obilje duhovnih i umnih dobara nekog pojedinca prenosi se na druge i daje na korist široj zajednici preko rada u pojedinim udrugama. Joja Hricov bio je član više udruga. Navedimo samo neke. Društvo književnika prevoditelja Hrvatske, Hrvatsko pakovaško društvo, Hrvatsko književno društvo Svetog Cirila i Metoda, te kasnije i danas Svetog Jeronima, Zajednica samostalnih pisaca TIM, Društvo književnika Hrvatske, a kasnije, odnosno danas, Društvo hrvatskih književnika, Hrvatski centar PENA, Talijanska književna ustanova u Rimu, Slobodni sindikat talijanskih pisaca, Predsjedništvo Hrvatske pan-Europske unije i drugo. Od svih tih društava najviše nas zanima njegovo članstvo u našem društvu.
Dakle, Joja Rico bio je član radnik našeg Hrvatskog književnog društva Svetoga Čidula i Metoda, odnosno danas Svetog Jeronima, punih 50 godina, od 1966. do smrti 2017. U nedostatku vlastitoga izvora o članstvu zajedno doznajemo iz njegove knjige, iz posmrtnog govora objavljenoga u Hrvatskom tjedniku. U posljednje vrijeme, kad se članstvo našega društva obnavljalo, Ricog je ispunio pristupnicu 2010. pa je prihvaćen za redovitoga člana. U tom obnovljenom društvu sudjelovao je na Generalnoj skupštini održanoj 6. rujna 2012. Tada su donesena nova pravila društva koja su usvojena jednoglasno, pa je očito i on osobno prihvatio ta pravila. Sudjelovao je u biranju novog vodstva društva za koje je vjerojatno dao svoj glas. Sudjelovao je i na drugoj izvanrednoj skupštini održanoj 14. veljače 2013. koju smo održali napisani zahtjev 15 članova potaknutih od strane bivšega zaposlenog radnika našega društva. Izvješće o stanju u društvu koje je tada podnio predsjednik Joja Ricov nije podržao, ali nakon što je dublje upoznao tadašnje stanje društva, osobno je predsjedniku izrazio potporu i potaknuo ga da nastavi s uvođenjem reda u društvu. Naše društvo nakladnih 8 samostalnih knjiga Joje Ricova, neke su ili većina ovdje, a to su najprije ona čuvena i poznata Marabunta iz 68. onda Slovoslovi iz 2000, Talijanski futurizam 2004. Moj antifašizam 2006. Zadre moj domajo 2007. Jarvoli Novečenta 2008. Slovo u samoboju 2008. Slovom u lik 2009. Osim toga surađivao je još u 3 svetojeronimske knjige, u zborniku Marulić iz 1968. godine sa 3 svoja rada, onda u zborniku pjesama za blagdanskim stolom iz 1970. godine i napisao je proslov knjizi Tomislava Dorotića Ponornica Sajnja. Njegovu suradnju u časopisu Marulić tek će trebati popisati. Poznato je da je on 70-ih, 80. godine gotovo u svakom broju imao svoj prilog. Naše društvo kao nakladnik Ricovljevih knjiga dobilo novčanu pomoć od Ministarstva kulture. Na kraju zajedničkog poslovanja na izdavanju knjiga neutrošena novčana sredstva neko su vrijeme ostala na našem bankovnom računu, odnosno nenamjenski potrošena, pa je naše društvo ta sredstva predalo Joji Ricovu tek u razdoblju 2014. i 2015. godine. Unatoč sustavnom zaobilaženju i prešućivanju pjesnika Joje Ricova i njegovog književnog dijela od strane glavnih priopćajnica i nekadašnjih državnih ustanova, njegova književnost ipak nije mogla ne doći na vidjelo. Njezinu su vrijednost prepoznali Italijani, ali i mi, Hrvati, za razliku od hrvatskih Jugoslavena. Stoga je on ipak nositelj i posjednik nekoliko međunarodnih i domaćih nagrada i odličja. Navedimo ih redom. To je međunarodna nagrada Europa umjetnosti, dobivena u Milanu 1964. Povelja velezaslužja Talijanskog instituta za kulturu u Zagrebu 1996. Odličje reda Stjepana Radića, predsjednika Republike Hrvatske dr. Franje Tuđmana 1996. Međunarodna nagrada Zlatna Partenopa s pergamenskim imenovanjem viteza umjetnosti za 1997. godinu u Napolju, nagrada za životno djelo općine Kali 1999. Književna nagrada Josip Sever, Jutra poezije u Zagrebu 2000. Zlatna plaketa Mare Nostrum Croaticum 2001. i nagrada grada Zadra za životno djelo 2007. Veliki dio svojih stvaralačkih, književnih i pjesničkih mogućnosti Joja Ricov posvetio je prevođenju talijanskih pjesnika. Prevoditi štivo sa stranoga jezika jest zahtjevni posao, a prevoditi pjesme još zahtjevniji, jer se tu ne radi o čistom prijevodu, već o prepjevu, kako bi izvorna pjesma i u drugom jeziku imala svoju ljepotu i snagu izričaja.
Već u prvoj njegovoj svetojeronimskoj zbirci Marabunta nalazimo pretjeve dvojice Talijana, Salvadora Quasimoda i Alfonza Gata i jednog Španjolca, Juana Ramona Jimeneza. U knjizi Jarbol i Novecenta 2008. nalazimo izbor i pretjeve cijeloga niza talijanskih pjesnika, zapravo svih značajnijih talijanskih pjesnika 20. stoljeća, njih 15. To su Sergio Corazzini, Aldo Palazzeschi, Gian Pietro Luccini, Filippo Tommaso Marinetti, Dino Campana, Giuseppe Ungaretti, Eugenio Montale, Salvatore Quasimodo, Alfonso Gatto, Mario Luzzi, Cesare Pavese, Pierpaolo Pasolini, Edoardo Sanguinetti, Andrea Zanzotto i Guido Ballo. I još imamo i drugu pjesmu drugu knjigu koja se bavi talijanskim futuristima, a danas je zaslugom i marom Jolinog nečaka Nikole, koji nije još uvijek tu, ali ćemo ga i doći, u pripremi i pred tiskom sveobuhvatna antologija sveukupnog talijanskog pjesništva koje je on priredio dvojezično, dakle talijanski i u hrvatskom pretjevu. U mladim je godinama Ritzog objavljivao svoje pjesme i književne uretke u raznim časopisama, među kojima su Vjesnik, Krugovi, Vuz, Čovjek i prostor, Globus, Prisutnosti, Literatura, Republika, Izraz, Umjetnost, Kolo, Svesci, Enciklopedija Moderna, Delo i druge. U zrelim godinama objavljuje u drugim časopisima, među kojima ističem Kačić i Marulić. Osim 8 svetojeronimskih knjiga, Joja Ritzog je objavio preko 30 knjiga kod drugih izdavača kao što su Likos, Zora, Zajednica samostalnih pisaca Tin, Logos, Kačić, Lumin, Meditor, Ravnogorski cvit, Matica Hrvatska, Ceres, a više njih u vlastitoj nakladi. Njegovi su pjesnički radovi uvršteni u brojne antologijska izdanja, počevši od zbornika 40-torica iz 1955. pa do današnjih dana. Pjesnički i književni rad Joje Ritzova uistinu je sveobuhvatan i bogat te izazovan za buduće istraživače. Posljednju godinu proživio je Joja Ritzog u domu Svete Ane u Zagrebu u Sopotu. Umro je 23. siječnja ove godine u Zagrebu i pokopan je 27. siječnja na groblju u rodnim Kaljima. Primjećeno je da su posmrtno slovo o njemu objavili samo časopisi Hrvatske novine i Željezna, Hrvatsko slovo iz Zagreba, Hrvatski tjednik iz Zadra, a vjerojatno i neki drugi, naime ja ove časopise pratim, pa sam to vidio, drugi ne pratim, ali iz govora iz javnog odjeća znam da su te vijesti bile vrlo skromne. Marijan Brajinović u posmrtnom slovu piše kako su gradišćanski Hrvati smrću Joje Ritzova izgubili velikoga prijatelja i iskrenoga poštovatelja s kojim je u prijateljskim vezama bio hrvatski učitelj Franjo Handal iz Cindrofa, kao i drugi gradišćanci koji ljetuju na Ugljanu. Nepotpisani pisac iz Hrvatskog tjednika piše: o smrti Joje Ritzova glavni su hrvatski mediji izvijestili kratko i šturo, iako se radi o jednome od najproduktivnijih hrvatskih književnika, koji je na svojem životnom putu prošao impresivnu kalvariju. Nažalost, široj je javnosti ostao relativno nepoznat, jer je zbog svojih opredjeljenja bio sustavno prešućivan, te njegove knjige u javnosti gotovo nigdje nisu prikazivane ili predstavljane. Optuživali su ga kao klerikalca, lerofašista, nacionalista. Njegov ga je krug mogao bolje upoznati tek u raznim publikacijama kršćanskog nadahnuća. I osobno sam ga upoznao 1987. godine u redakciji Marulića, časopisa za književnost i kulturu, koji je uređivao samozatajni Radovan Grgec. U doba komunističkog jednoumlja ovaj je časopis bio prozor u svijet i prostor slobode riječi za brojne zapostavljene, zabačene, zanemarene, bolje reći obespravljene hrvatske intelektualce, za pisce, književnike, pjesnike i općenito ljude od pera. Ritzov je bio jedan od najrevnijih suradnika i nijedan broj ovoga tada čitanoga alternativnog časopisa nije prošao bez njegovih priloga. Društvo hrvatskih književnika sjetilo se svoga člana Joje Ritzova na spomenskupu 14. veljače
ove godine, a danas to eto činimo i mi, naše Hrvatsko književno društvo Svetoga Jeronima. Evo ovako, ukratko na brzinu, kako bi mogao sve ipak većinu reći, htio bih vam od nekoliko izabranih tekstova koji su vrlo zanimljivi i znakoviti za njegov život pročitati bar jedan tekst koji ga on podnaslovio Antifašizam, da vidimo kako on to razmišlja i koje su njegove vrijednosti. Kada izgovoriš tu riječ, misliš li doista na antifašizam ili njime uvezen i instaliran komunizam, alias u ovim prostorima eufemizirani socijalizam s hrpama mentalnih sklopova o koje se danovice spotičemo u tisku i kulturi, politici i gospodarstvu. Njegovo prenaglašeno valoriziranje s isticanjem zasluga mu pa i unosno nam koalicije radi s poganima, a moćnim trenutačno bilo, ne vodili u svojevrsnu, makar i jedva zamjetljivu i bezopasnu restauraciju njegovih zamisli i nasljedstva. Fašizam i komunizam, dva blizanca brata rođena iz Marksa. U oba slučaja diktatura, u oba totalitarizam, razlikuje li se ako jedino aureoliziranim bojama, crno i crveno, jedino opcijom odnosa ideologijskog i političkog spram nacije i internacionalizma. I je li to baš praksom i rezultatima, premda i desetljećima izvikivana, tako korijenita razlika? Mnoštvenost ili masovnost, što hoće reći bezličje i uniformnost i ideologije i politike i tiska i papice i običaja i umjetnosti i kulture, glorifikacija mita uz hvalospjeve partiji, državi, naciji i vođi, nije li istovjetne, ako ne iste, supstance fenomena? Mašinerija okrutnosti, revolucionarne, ravnodušja spram jedinke, što jednako je čovjek, temeljna je psihološka i dispozicijska odrednica oboje. Pandemija fašizma s vršnim izrazom nacizma, pandemija komunizma s vršnim izrazom bolševizma. Između dvije pošasti, dvije mentalne stramputice, dva društvena užasa u vitlanju čovječanstvom, fašizam je, bojim se, neprispodobivo manje raj. Fašo je maloljeće, fašo zna prut, fašistički znak. Fašo je maloljeće, plitkoća, infantilija, nasuprot zrelosti i dubini, virilnu sveobuhvatnu srpku. Fašo je poza i stoličenje nasuprot monumentalnoj tektonskoj ukorijenjenosti Čekića. Fašo opereta, Srp i Čekić drama, ako već ne i univerzalna tragedija sapiensa. Izrasli na povijesti, melanom na epitelu, iako meta svih znanih i naumljenih zahvata, komunizam ima šanse ne iščeznuti nikad posle s epidemije čovječanstva. Zato mi unatoč trenutnoj dobiti za domovinu, koja je to više, no desetorostrukom svojom prednosti ispred drugih, Francuza posebno, žrtvama i moralom zaslužila, razložno zabrinjava pa i svrbi povišeno grlat antifašizam. Jer ista lica gone nas ponovno u klupe, one svuda optužbe. Lica bi s nama u lisice, na stup sramote, lica bi nas ponovo na grgure. Antifašizam, pa to je i Churchill, Roosevelt, Stalin, preko 60 milijuna ljudskih usuda na duši. Pa to je i pokret za Jugoslaviju, to je i Milošević. Pauci, gliste, štakovi, kameleoni, u jurišu na istinu i dobro. Šumarci s leševima u raspadu, gudure, jame, ponori. Dubine zrcalnih voda, pomori, zagađene deliktom kromanjonaca. Osvjećeni Buchenwaldi, Biševa, Marceli, Blajburzi, Kadije, o, Gulazin nedohodni, goli, dalji, Vukovari. Stani, zvijeri, ime ti je čovjek, nakaze, gle, roje se odasvud i nabiru krug, kolo što se širi, bubri raste u koncentričnome valogiju. Za svako doba, svaki naraštaj na pomoru i sve zatočeno u tom vratolovnom, tupom, zlokobnom, maknitome stroju, u tome nezaustavivom kozmički stihijskome obruču. Hoće li se ikad, hoće li itko, a i kako, izmijeniti mu smjer, obrnuti njegov tok? Antifašizam koji znam, koji još danas živim,
mogao je biti vijest ustup fašistizaciji stoljeća, ali zar i on, bez jasno zacrtanih međa, nije bio svoje esencijalno protuslovlje, nije nasilje na djelu. Pogledaj ga samo u Europi od 45. nadalje, 48., 56., 68., 71. i tako redom. Pogledaj ga uže u Hrvatskoj i Bosni, 91., 92., 3., 4., u Ruandi i Somaliji, u Čečeniji, gospode, 95. Imali mu stop, nosili značajski uvijek i posvuda prihvatljiv i sadržaj i nomen. Ne krije li on pogubno varateljske stupice, pitanjima o njemu i oko ima li kraja uopće? Akter, a žrtva antifašizma, blagosloveno li mu ili prokretu uz sve plemenje, sjeme, ime, plod, ja, prašina svemirja, polažen stručak, ljubičica s ružmarinom na njegov još uvijek krvlju dojen grob. Za Hrvatsku sam živio, za nju i živ i mrtav, muko moja, grudo, mijem i tjene sužom. U Arvaki, Pepelice, 95. Evo, s time bih završio ovo kratko predstavljanje našega Joje Ricova i sada, hvala Bogu, imamo malo vremena da nam se, evo, obrate oni koji imaju čime nas obogatiti svojim sjećanjem, svojim suživotom. Evo, usudio bih se prodati najprije njegovu ekscelenciju Ivu Livljanića, koji je zajedno bio supatnik i na sudovima i u zatvoru, da nam nešto on kaže i ovdje. Doktor Lazo mi je to čas prije rekao, da li bih ja koju riječ rekao. Ja to kao diplomat, čuo sam jednom od kardinala Sodana, državnog tajnika, na jednom objedu. Kaže, diplomatima je što dopušteno, ali ne improvizacija. Ja ću sad skoro morati pa improvizirati, jel? Ali niste diplomat sada. A da, sad nisam u ovom trenutku, da i kažu, jednom ambasador, uvijek ambasador. No, dobre, kažem, vi ćete mi oprostiti, nepripremljen sam, ali prvo i najvažnije. Dragog Joju Ricova sam upoznao 26. studenoga 1959. u neobičnom mjestu, u neobičnom trenutku, jeli? Dakle, tada kada je završila istraga, u hodniku Savske 60 zloglasnog zatvora, tad sam ga ugledao mene i ne istražitelji, nego policajci, milicionari, da budemo vrlo precizni, su nas zamolili da pružimo ruke, jeli, da bi nas lisičili, to je Jojin izraz, tako ga rado spominjem. I ja sam imao 21 godinu, Joja 30 godina. I u skladu s godinama, ja bih rekao, ja sam burno reagirao, nisam ja kriminalac, nešto mene vezivati. Joja je u svom poznatosti, izvolite dečki, bili ste sjajni. I jasno, ulisičili su nas, jeli, kako rekao. Kažem, to je bilo, reći ću i ovo, znate, što se prije toga samo 2 dana dogodilo, a ne 2 dana prije 24. studenoga, kad je završila istraga, netko 3, netko 4 mjeseca, u podrumskim čerijama, bez sunca i mjeseca, bez mogućnosti kupanja, ništa. 3 mjeseca, ne 3 dana, 3 dana bi bilo puno, dobili smo rješenje da se protiv nas obustavlja daljnje krivično gonjenje i zato nema elemenata. Svatko od nas je to veliko pomoćio, Bože, hvala ti. Evo, shvatili su da mi nismo radili protiv države i naroda, tako dalje, da nismo bili špijuni i tako dalje. Međutim, 2 dana kasnije smo dobili rješenje suca za prekršaje, u kojem smo i da smo remetili mir i spokojstvo građana, jer smo govorili da nema slobode u inovacijskom sustavu. Vi ste vi grozna stvar, kako to mogli izreći uopće. I tako dalje, da smo govorili da Hrvati nisu ravnopravni, da su, ne znam, komunisti, ti koji jedini vode i upravljaju državu, u tom smislu, i zbog toga smo kažnjeni s mjeseca na zatvora, to ste već čuli. I pod 2, jer postoji opasnost ponavljanja takvog remećenja mira i spokojstva građana. Nema spisa ljudima remetiti njihov mir, i onda se upućuje u posebnu ustanovu, postavljenik bilo zvuči, tek smo kasnije shvatili koja je to bila posebna ustanova, Otoči Sveti Grgur. Ali da je nastavim moje putešestvije s Jojom, dakle, vezali nas u Crnomaricu i sad se mi upoznajemo,
on prvi svijetno se ne vidio ko se vi, ja sam rekao, sam bio student, završio sam 2. godinu romanistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a joj je počeo, oprosti ako ja malo i nesvijestno, znate, joj imitiram, kažu mi da dosta dobro to činim, pa onda mi nećete zamjeriti. Dakle, on je, vidite, ja sam radio na kulturnom planu zbližavanja Italije i Jugoslavije i kao nagrada narukvica. I pokazuje da nisi I tako, jer je, kao što ste čuli, on je odmah izdao ime studija i prevodio mnoge italijanske pjesme, tako da doista je radio na kulturnom planu zbližavanja dviju država. I kažem, tako smo mi i druge neke pričice izmijenili, kako nam je bilo, jeli, u tim učenjama, iz kojih za 3 ili 4 mjeseca, koliko je tko, niti onih 20 minuta nismo, što je u svim i najstrožim zatvorima omogućeno da išćete na čisti zrak. Ni to nismo imali. I sada dolazimo, sjećam se na Zagrebački željeznički kolodvor, dakle tu volim lijepo, i Joja ugleda svoga istražitelja Marka Marinkovića i u jednom trenutku, ne znam više kako, s kojom rukom je mogao, ona je bila ulisičena ili sa mojom, ali nekom drugom on njemu viknuo, druže Marko! I onda je nastavio, krvava je moja osuda, krvava je moja domovina. I znate, ovaj ga je odmah prišao, prosto šuti, kako je već rekao, vjerojatno čuti, jel? I strpali su nas u jedan vagon, jel, tamo. I sjećam se, znate, niski razgovarati 3-4 mjeseca, osim s tim istražiteljima, o njima bolje ne govoriti. I sad smo se mi, malo, znate, onako počeli razgovarati, govoriti međusobno, 5 nas je bilo, jel, optuženih, odnosno osuđenih, odnosno kažnjenih, to je ministra, kažnjenih, tako je. To nije bio sud, to nije bio sud. Mi sudca vidjeli nismo. Vidjeli ga nismo. Zvonjeli nam više učenje. Nečuveno, to stvarno, ja mislim, najzaostalije afričke zemlje događa. I kažem, mi smo tako malo se opustili i počeli onako progovoriti, jeli, tom drugu Marinkoviću, jeli, ukazivati na ludost. I onda je on jednom trenutku rekao, ako ne prestanete, veli, da ću vas, opet ću vas vezati. Sama ja sam i bio milicionar, jer u Pravi, jer sam sam usudio s nama biti. I onda je ja sjećam se tada reagirao i rekao je, druže Marko, da sam Turčin, ja bih volio svoju Tursku, ali ja sam Hrvat, ja ljubim svoju Hrvatsku, druže Marko, da bih druže Marko, i zar je to zločin, veli ljubiti svoju domovinu, jer no, mi smo kažem uspjeli doći lako, sjećam se do Svetog Jurija, vodonoscem brodom do otoča Sveti Grgur, gdje nas je došao kao neki drugi Eremić, slučajno i o Srbim, jeli? Upravnik, kako su oni govorili, ne upravitelj, upravnik, jeli, zatvora, to zapravo logora, je bio konsul, jedan čisti. I sjećam se, ja smo dospjeli u isti paviljon, porazbacali su nas po raznih paviljon, ali mi smo bili krevet do kreveta, tako da smo eto, pa kad spominjem to krevet do kreveta, onda ću spomenuti jednu dogodopštinu moju. Dobio sam Božić paket i u njemu je bila igranica Jelke i to sam ja stavio na gredu kad je bila tik uz moj krevet. Ja sam tog Božića 60. pozvan u upravu, kako se govorilo, pod optužbom da sam stavio grančicu u obliku slova U. Nekako je napisano, ne znam da je kazano, napisano. Ja nikada u svom životu nisam imao grančicu u obliku slova U. Čirilicom U, da. I onda sam rekao to drugu Rađenoviću, i on slučajno Srbin, i onda sam mu rekao, čekajte za Boga, pa kako U? Nema govora o tome, pa da li bih ja tom čiriličnim U, manifestirao svoje političko, kako vi kažete, ustaško raspoloženje. Suludo, no svejedno ja sam bio, sjećam se, kažnjen sa 3 dana samice i ne pretjerujem, ja sam to gdje napisao i nadam se da će uskoro to biti objavljeno, dimenzije groba, ali doslovce te čelije su bile dimenzije groba, dolje jedna daska, dolje glina ili beton, što se ne sjećam. Srećom da sam imao samo 1,75 sad i manje, jer da sam imao 1,90 bih mogao stati, znate, ne bih mogao hodati u dolje. I preko noći, sjećam se, nikada većeg uragana, nikada jače bure kao ta 3 dana. Jedna samoteka iznad, jedna iznad i dolje da rekao što je bilo. Vraćam se Joji. Dakle, sjećam se još jednog detalja.
iz tog našeg zajedničkog života, o njemu bolje ne govoriti. Jer ja stvarno ne želim stvoriti tako neraspoloženje i takvu tugu. Znate, to je bilo jelo za preživljavanje, ali doslovno bližno izračunate kalorije da možete preživjeti, ostati živi. Dakle, i on je isto tako. Jednom jer je, zamislite, u potkošulji hodao krugom. Ma 200 njih su znali isto tako ljeti. I joj je zbog toga dospio u izolaciju, odnosno dospio u čeriju, opet nekoliko dana. Ma, mislim, to su sulude stvari. Sjećam se, kažem, na dolasku da nam je taj upravitelj rekao, vi veli intelektualci nekakvi, i vi veli radite na tome da se uništi Jugoslavija, naša socijalistička i tako dalje, nekakve, znate, priče koje smučite se od svega toga. No, još jednog, kad se posebno sjećam, koji je to bio list, je li to bio Globus, ne znam, neki od tih tjednika je donio intervju redakcije toga lista sa Quasimodom, dakle Nobelovcem, pjesnikom s kojim ja prijateljevao. On je bio kod njega u Kanima, on je bio kod njega u Milanu, dakle zbilja su bili bliski, bili su prijatelji. A taj intervju je prije zatvaranja, prije robije, ja obavio s Quasimodom. Ali ovi su to napisali da je redakcija toga lista je obavila taj intervju i objavila. Ja se sad tresao, sjećam se, makar gledaj, ma vidi što su mi napravili, kradu mi, veli sada je sad nemoćan, jer ne mogu urlati, ne mogu vikati. Evo toliko o tome, ja se sad još prisjećam da u meni kasnije, ne znam koliko godina sa tom ima, jednom pripovijedao kako je u Milanu bio lektor hrvatskog jezika, onda je rekao studentima, ja ću vam predavati hrvatski jezik. Jedan je od studenata tada rekao, a nećete srpsko-hrvatski tako? A onda je rekao, ne, ja ću vam hrvatski predavati. On kaže, pa to je isti jezik srpsko-hrvatski. Ne, kaže, znam, to su dva jezika. Pa evo, poslušajte, on je rekao, fabrika veštačkih đubriva i tvornica umjetnih gnojnika. Jer vam to zvuči baš isto. To su nekoliko bisera, kažem s dragim Jojom, prijateljevali smo, evo, kraja života, i dok sam bio veleposlanikom u Svetoj stolici, bili smo u kontaktu, sjećam se da je trebao napolje ići to odličje koje je dobio, javno on je bili mogao doći kod mene, Joja, dragi, kako hoćeš, međutim nije, nešto ga je spriječilo, sjećam se da nije išao. I tako, eto, mi smo se Grgurci, kako smo se zvali, i zovemo se još i danas, sve ovako povremeno smo se susretali. I tako, sjećam se isto tako našeg susreta, posebno do svih i zajedno koliko god je da je bilo u Zadru kad su odlazili na Sveti Grg. Ja sam tada bio gradonačelnik Zadra i znam da sam bio s njima, pozdravim, jer tako nažalost ja nisam mogao ići, nekaj obveza. Nije to bio Sveti Grg, ja mislim da je platformu i tako da sam kolega Krešo i organizirao jedan od suda. Evo, tek toliko u nekoliko riječi, evo, da došli, svi ga dobro poznajete, vjerovni, svi ste i prijateljevani, mnogi svi tu je i bratje, i tako da. Da, evo, to bi bilo moje ovako kratko sjećanje, da bi se htio još prisjetiti nečega, ali mislim da ovo sve dovoljno, konačno kažem, poznajete ga dobro, mnogi možda čak i bolje od mene, jako teško to dopuštam, jer te 2 godine su godine, do kraja se zbilja ugodno. Oprosti ako sam malo... Hvala lijepa. Osobno svjedočenje ima svakako puno jaču snagu i doživljajnost nego li nešto naučeno iz knjige. Hvala lijepa. Ima li još netko ko bih htio, ali reći, izvolite. Samo nam recite svoje ime. Ja se maknuti da me vidite. Ja sam Stjepan Vladimir Petinić. I ovim zemljak i veliki prijatelj. Poznajemo se od, mogu mi govoriti, 1968. Od vremena kad je spominjanu Marabuntu predao
To mislite kome da objavio? Slavku Mihaliću. I nakon toga je bio pozvan, nakon par mjeseci, ne da je knjiga objavljena, nego je bio pozvan na informativni razgovor, to su se onda zvali, a ja sam bio barem 25 puta. I onaj inspektor UDBE ili službe državne sigurnosti, kako su oni zvali, je imao pred sobom rukopis te knjige. Slavko Mihalić je, naš dragi Slavko, je bio suradnik. On je potpisao deklaraciju o jeziku 1967. A onda su oni, kao što su i nas sve koji smo i u Maskoku i u Matici radili i koje kuda, koje su maltretirali godinama. Meni su, recimo, zadnji put na staru godinu 90. još uvijek su došli pitati me kamo idem na dočku. Čak 90. Se da prepasti. I služili, mislim, često puta smo se vidjeli, ja sam tada 68 slučajno bio u Zagrebu, a živio sam u Slavoniji i radio. 73. sam doselio u Zagreb kad sam počeo dolaziti i u ovo društvo s pokojnim Jankom Matkom ovdje u Torbi i njegovu knjigu, roman Moć zemlje, koji je 1944. objavio, da znate kakva je. Donio sam kolegi da se upozna s korijenskim pravopisom, jer sam čuo da ste zainteresirani za to, ali vam ne bih preporučio ipak da se u to uplićete, jer to je pravopis za izuzetne znalce hrvatskog jezika. To nije za opći puk. Gdje vi sad sa jojom završite? Zaključite što sam mislili još reći. Sada možemo još drugi još. Družili smo se na pjesničkim susretima u Slavoniji, onda u Zagrebu ovdje isto na puno mjesta razgovarali, ja njemu pričao svoje krasne dogodovštine i on meni svoje, tako da sam sve to što sam i čuo i od... Dakle, vi se s njim znadete iz Matice, Hrvatske... 1968. se znamo, slučajno smo se ovdje upoznali na Zrinjevcu. On je išao s nekim, ne mogu se sjetiti s kim je bio, i čuo sam i da nešto dalmatinski govori. A ja sam s trga išao prema kolodvoru jer sam trebao otići kući. I prepoznao sam, naravno, govorila vas dvojica ste iz Zadra, dečki. Jeste li vi iz Zadra? Veli, ja sam Jarico, ovaj mi je rekao, ali ne mogu se sjetiti ko je bio. Tako da smo se upoznali i onda mi je poslao i Marabuntu. Već prvi, ja sam njemu poslao svoje knjige, jer ih nisam imao. A recite mi nama, što ta riječ znači? Valjda znate kako je to da? Pa, ima više značenja, ali... Jel neko zna? Ja sam tražio, nisam mogao naći. To je mrav, marabunta. Mrav, ne znaš, prosvjedljiviji, onaj koji ždere sve. To je, dakle, to je sinonim znak za sustav koji je... Hvala lijepa. Dobro, evo, ako ste vi završili, imate još nešto. Damo još nekome. Hvala lijepo. Mogu ja? Evo, izvolite. Evo, ja sam gospodina Risova, ne tako mladim danima kao gospoda. Kad je bio prema 15 godina, on je dolazio na Kajsericu od obitelji Grzunov, koji su isto porijeklom iz Kalija, s otoka Kalija. To je najribarskije mjesto na Jadranu. On je bio ovako pacifista, jedan je od lita, volio je sve ljude pričat, a svaka druga rečenica bila mu je opazi moj. Dakle, bili su vjerovatno i
Hvala lijepa. Kakva je riječ bila? Kako je izgovarao, što ste rekli? Nismo čuli. Quasimodo. Quasimodo je spasio njega, on je pisao pismo da ga pusti zatvora. I da ga pola nedelje da pusti zatvora. Dobro. Jel hoće gospodin Bratić što reći? Ne, mislim, inače Salvatore je kao zrak. Da. Mi smo pisali uredu predsjednika države da se Joja pusti jer je nevin. Ja sam osobno po preporuci Nikole Šopa i nagovoru njegova Mate Uvjerića, kao mladi inženjer, tek diplomirani, preporučen javiti se Krleži i po njemu zatražiti kako bi se Joja oslobodio tereta. Međutim, nije to urodilo plodom, tako Krleža je to, kad bi čovjek rekao, lelujavo ne prihvatio. Tako da smo mi, međutim, Quasimodo se našao u Moskvi gdje ga je zadesila moždani udar ili ovako teška bolest i on je u postelji Juri Kaštelanu pitao je li Joja pušten, je li Joja na slobodi. Dakle, onda je Jure Kaštelan potvrdio Joja je na slobodi. Dakle, takve su išle. A mi smo 4 mjeseca kasnije, on je u travnju pušten, a mi smo u srpnju mjesecu dobili odgovor od predsjednika ureda da se ne može udovoljiti našoj žalbi da bi se on pustio. Dakle, to je bila direktna. Hvala lijepa, hvala lijepa. Dobro, ako ima još netko što doprinijeti našoj raspravi i upoznavanju Joje Ricova. Ako nema, evo, vrijeme je već isteklo. Ja vam zahvaljujem na dolasku, na pažnju koju ste poslušali i shvaćam na taj način poštovanje našem Joju Ricovu i zasigurno da njegova djela koje ostavi za sebe bit će polog znanstvenicima, književnicima koji će se baviti i imat će se čime baviti, ako ne sa jezikom s one strane, jer je on stvarno jak u tom smislu. Kad vidimo i ove naslove ovih knjiga, su sve neki eksperimenti s imenima, s nazivima i tako dalje. Imao je dakle dar za stvaranje novih pojmova. Evo, najavljujem da ćemo sljedeći naš susret imati 6. travnja, kad će nam doktorica Agneza Sabo održati predavanje Korizma u hrvatskoj povijesti i kulturi. A ove knjige, ako netko želi, ja ne znam koje su cijene, sve su oko 200 kuna ili više od 250, za ovom priliku recimo možemo po 100 kuna dati ako će neko htjeti koju. A ovdje imamo odmah iza vratiju nekih naših starih izdanja koje možemo i besplatno ako koga zanimaju iz prošlih desetljeća, tako da malo skladište oslobodimo pa si možete uzeti 1-4 različite knjige su ovdje. Evo, a sad vas pozivam da se malo ostanemo dužiti. Dobro, a mi vama zahvaljujemo na lijepom predavanju i na temi, naravno. Hvala lijepo. Hvala lijepo.